U javnosti i među stručnjacima raste zabrinutost zbog obrazovnih nejednakosti. Institucionalna diskriminacija manjinskih skupina djece u obrazovanju je i dalje prisutna. Neka djeca su sustavno favorizirana u odnosu na drugu. To ima negativan utjecaj na razvoj djece iz obje skupine, i iz one dominantnih i one iz minoriziranih skupina. Potrebna je drastična promjena odgojno-obrazovnog sustava kako bi se uklonile politike i prakse koje stvaraju i održavaju obrazovnu nejednakost među djecom. Na razini škole to zahtjeva stvaranje inkluzivne školske kulture, uobičajenih praksi, prihvaćenih normi i shvaćanje školskih politika. Za stvaranje inkluzivne školske kulture, koja pozitivno utječe na sve učenike, njihovo učenje, postignuća i dobrobit, ključni su ravnatelji škola jer su najvažniji nositelji promjena u školama. Za ravnatelje škola u mnogim zemljama razvoj inkluzivne školske kulture je vrlo izazovan jer im nedostaje podrške u tom procesu. Potvrdili smo kako je program osnaživanja ravnatelja za razvoj inkluzivne školske kulture učinkovit način podrške ravnateljima u procesu razvoja vođenja škole na način koji je osjetljiv na društvenu nepravdu, ako je program modularan, refleksivan, kontinuiran, kontekstualiziran, omogućuje propitivanje i podršku među kolegama, te ako je podržan od strane politike. Takvi ravnatelji su posvećeni pravednom obrazovanju, promiču vrijednosti pravičnosti, pravde, participacije i demokracije. Prate postignuća svih učenika, unaprjeđuju njihove životne prilike, podupiru participaciju i zajedničko odlučivanje, reagiraju na predrasude učitelja, usmjeravaju profesionalni razvoj učitelja. Ako tvrdimo da se zalažemo za dobrobit svakog djeteta, jačanje inkluzivnog školskog vodstva mora biti prioritet u odgojno-obrazovnom sustavu. Vođenje škole prema načelima pravičnosti.